Dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo istražiti zašto pametni ljudi često zadržavaju određene stvari za sebe. Bez obzira na to što su obično otvoreni i komunikativni, inteligentni pojedinci često biraju da ne dijele određene informacije ili misli s drugima. Ovaj fenomen izaziva zanimanje i postavlja pitanje zašto je to tako. Jedan od razloga može biti da pametni ljudi često vjeruju u očuvanje svoje privatnosti i integriteta. Zadržavanjem informacija o svojim ciljevima, slabostima ili osobnim postignućima mogu zaštititi sebe od nepotrebnih kritika ili ljubomore. Također, zadržavanje financijskog statusa ili budućih planova može im omogućiti veću fleksibilnost i kontrolu nad svojim životom, dok istovremeno čuvajući njihovu privatnost. Pored toga, pametni ljudi često shvataju da ne moraju dokazivati svoju inteligenciju drugima. Umjesto toga, fokusiraju se na suradnju i učenje od drugih, izbjegavajući nadmetanje ili pokušaj da se istaknu kao nadmoćni. Također, izbjegavaju kritiku drugih ljudi i ogovaranje kako bi očuvali mir uma i pozitivne odnose s drugima. U intimnim odnosima, pametni ljudi često zadržavaju detalje o svojim vezama kako bi očuvali privatnost i povjerenje s partnerom. Također, slušaju svoju intuiciju i unutarnje osjećaje, ali ne uvijek dijele te osjećaje s drugima, posebno ako nisu potpuno razjašnjeni ili utemeljeni. Konačno, pametni ljudi često čuvaju neke strategije za uspjeh za sebe, dijeleći samo odabrane dijelove svoje strategije kako bi održali konkurentsku prednost i izbjegli imitacije. Ovo su samo neki od razloga zašto pametni ljudi često zadržavaju određene stvari za sebe. Ako ste se ikada zapitali zašto neki ljudi čuvaju određene informacije ili misli za sebe, možda biste mogli razmotriti perspektivu pametnih pojedinaca. Njihova sposobnost da selektivno dijele informacije može biti rezultat pažljive strategije koja im omogućuje da upravljaju svojim odnosima i ostvare svoje ciljeve na najefikasniji način. Ova sposobnost selektivnog dijeljenja informacija omogućuje im da održe kontrolu nad situacijom i svojim odnosima, istovremeno pružajući prostor za osobni rast i razvoj. Važno je napomenuti da pametni ljudi ne zadržavaju informacije iz straha ili nesigurnosti, već i svjesne strategije koja im omogućuje da postignu svoje ciljeve na najbolji mogući način. Ova taktika često proizlazi iz dubokog razumijevanja sebe i svojih interesa, te sposobnosti da pravilno procijene situaciju. U konačnici, očuvanje određenih informacija ili misli može biti simptom inteligencije i emocionalne zrelosti. To je vještina koja se može razvijati i usavršavati kako bismo postigli ravnotežu između otvorenosti prema drugima i zaštite vlastite privatnosti i integriteta. Stoga, umjesto da osuđujemo ljude koji zadržavaju određene stvari za sebe, možemo ih promatrati kao primjer inteligentne komunikacije i svjesnog upravljanja odnosima. Učenje od ovakvih primjera može nam pomoći da postanemo bolji u komunikaciji i ostvarivanju svojih ciljeva, čuvajući istovremeno svoju autentičnost i integritet. Na kraju, pametni ljudi razumiju važnost balansiranja između dijeljenja i zadržavanja informacija, te nastoje pronaći optimalan pristup koji će im omogućiti uspješno navigiranje kroz životne situacije. U ovom kontekstu, važno je imati na umu da svaka osoba ima svoje jedinstvene motive i razloge za zadržavanje određenih informacija. Ono što može biti prikladno za jednu osobu možda neće biti za drugu, i to je sasvim u redu. Bitno je razumjeti i poštovati tu raznolikost. Kroz promišljenu i svjesnu komunikaciju možemo izgraditi jače i dublje odnose s ljudima oko nas, istovremeno poštujući njihovu privatnost i granice. Ovo je ključno za razvoj zdravih i održivih međuljudskih odnosa koji će nas podržati i obogatiti u našem životnom putovanju. Stoga, umjesto da osuđujemo ili pretpostavljamo motive drugih ljudi za zadržavanje informacija, možemo prakticirati empatiju i razumijevanje. Na taj način, gradimo mostove povezanosti i otvorenosti koji nas čine snažnijima i otpornijima u suočavanju sa svim izazovima života. Želimo vas podsjetiti da je svaki pojedinac složen i ima svoje razloge i motivacije za postupke koje čini. Kroz otvorenu i poštenu komunikaciju možemo bolje razumjeti druge ljude i izgraditi dublje međuljudske veze.
Važno je imati na umu da je različitost u našim stavovima, motivima i preferencijama prirodna i da je poštovanje tuđih granica ključno za izgradnju zdravih odnosa. Pametni ljudi često prepoznaju važnost ravnoteže između dijeljenja i zadržavanja informacija, prilagođavajući se situacijama i ljudima s kojima su u interakciji. Njihova sposobnost da pravilno procijene kada je potrebno zadržati određene stvari za sebe može im pomoći da ostvare svoje ciljeve na najbolji mogući način, istovremeno očuvajući integritet i poštovanje prema drugima. U konačnici, važno je raditi na razvijanju svijesti o važnosti selektivnosti u komunikaciji i ponašanju prema drugima. To nam može pomoći da izgradimo snažnije veze, ostvarimo uspjeh u našim osobnim i profesionalnim životima, te doprinesemo pozitivnoj atmosferi oko nas. Još jednom, zahvaljujemo vam što ste s nama i podržavate naš rad. Vaša podrška nam puno znači i motivira nas da nastavimo s istraživanjem i stvaranjem inspirativnih sadržaja. Vidimo se uskoro u novim videozapisima.